poharala Evropu ovih dana, poput tsunamija, sve živo što su pred sobom zatekli porušili su. Osvojili su povijesni rezultat, drugi u povijesti na evropskim natjecanjima i učinili Hrvatsku ponosnom na ono što imamo. Ali savez na čijem su čelu i koje vode dva genijalca, kakvi su profesor dr. Dragan Primorac i naš Toni Nobilo, mora biti uspješan, jer to su uspješni ljudi i van granica naše zemlje, pa bih ja zamolio dopredsjednika Hrvatskog tekvando saveza, profesora dr. Dragana Primorca, da nam se obrati sa par riječi. Mogu pozdraviti i čestitati vam u ime grada Zagreba. Stvarno senzacionalan uspjeh, drugo mjesto ukupno, prvo u ženskoj kategoriji, 3 zlata, 4 bronce, evo, činite nas i grad i državu neizmjerno ponosnima i čestitam prije svega dakle, zlatnom trojcu, ali onda i svima ostalima i evo, sve ovo što su rekli moji prethodnici, podržavam. Grad Zagreb će stajati iza, isto tako i tekvando saveza i podržavat ćemo sva vaša nastojanja u buduće. Živjeli! Danas smo bili sa našim Tonijem Tomacom, pa je bio film, a ja sam mu preporučio, to bude serijal, jer izgleda kako je krenuo, to je apsolutno fenomenalno. Želim čestitati na 7 veličanstvenih medalja cijeloj ekipi. Čini nas neizmjerno ponosnim što je hrvatski tekvando najtrofejniji olimpijski pojedinačni sport. A prije što ću doći ovdje, Pero Josipović mi je rekao da ukupno u svim kategorijama sad prelazi 400 medalja od samostalnosti Hrvatske države. Juniori, kadeti, senior. Još jedan put, od srca, veliko hvala za velike stvari koje radite i za Hrvatsku državu i za hrvatski tekvando. I želim da ove pripreme koje su pred olimpijske igre rezultiraju sa rezultatima koje ćemo zajedno proslaviti. Mi ćemo početkom lipnja imati još jedan iznimno važan događaj koji se tiče Svjetske tekvando federacije. Predsjednik Čo će doći u Republiku Hrvatsku, zahvali se na svim novim rezultatima, a ostatak će biti tajna do toga dana. Još jedan put hvala svima vama što ste došli, jer ovaj današnji dan čini ponosnim svakog građana Republike Hrvatske. Hvala vam lijepo. Naši su sportašice i sportaši, odnosno borkinje i borci, razmazili. Znači, nema povratka sa nekakvog velikog natjecanja, da nema ovakvog sjajnih odličja i ovakvog sjajnih ljudi. Prije svega, znači, mladih i sposobnih i zdravih ljudi koji u stvari dostojno i izuzetno kvalitetno i hrabro brane boje svoje domovine. U ime predsjednika Vlade, u ime ministrice turizma i sporta, u ime evo, mog kolege ravnatelja ovdje Šamije, od srca vam čestitam na svemu što ste učinili, ne na ovom prvenstvu, nego na svim ovim prvenstvima. Eto, upravo smo završili i sutra upravo prima premijer predsjednik Vlade reprezentaciju karata koja je netom završila evropsko prvenstvo sa također povijesnim, odnosno prvim, najboljim povijesnim rezultatom na evropskim prvenstvima sa 8 medalja. Dakle, evo, vi ste naš ponos, vi ste naši ambasadori. I evo, mi koliko možemo, pokušavamo financijski, kao što je rekao Ranko, pratiti vas na tom financijskom dijelu. Imamo odlične suradnike i u, prije svega, u Olimpijskom odboru, dakle, koji nas prate također jako dobro i zajedno surađujemo. I onda možda malo i mi imamo nekakvog udjela u tim vašim velikim uspjesima. Još jednom hvala, čestitam od srca, nastavite tako, a mi ćemo pokušati vas gurati sa strane u ovom materijalnom dijelu koliko možemo. Hvala. Dobar dan, Ima. A evo, ovo što je kazao Ranko, hvala mu lipa. Na tome 43 su godine. 2 godine, da, zato što planiramo još ove 2 godine, još nešto ne pravi. U svakom slučaju, hvala vam lipo svima, hvala državi, hvala Olimpijskom odboru, hvala našem savezu na podršci koju nam pružate. Ono što je važno istaći ovdje, to je da većinom čitate i znate iz medija da uvijek dolazi do nekih smjena generacija u svim, više manje svim sportovima. Ovih 15 godina, koliko sam tu ja izbornik, već su 4 generacije prošle i radimo non stop nove rezultate. Evo, s nama je tu i Brončani sa zadnje olimpijade, Toni Kanajet, on je uzeo ovaj put zlatnu medalju, pa on ima 29 godina, a najmlađa sportašica je Nika Karabatić koja ima svega 17 godina, a između njih je 22 godine Jelena Stojković, tako da mi na neki način ove najbolje zadržavamo, nove mlade koji su perspektivni pridodajemo našoj reprezentaciji, na taj način uvijek imamo rezultat, nikad ne dolazi ono što se kaže do smjene generacije. Na taj način ćemo i dalje nastaviti,
Nadam se da ćemo imati vašu potporu u budućnosti i nadam se da će ova sloga koja je do sada vladala i jedna stabilnost hrvatskog taekwondoa biti u budućnosti. Ono što je nama cilj, a to je da uspjesi u jednom olimpijskom borbačkom sportu su takvi da prošle godine od svih medalja koje je hrvatski sport uzeo na svjetskim prvenstvima, njih je bilo 10, taekwondo je uzeo 6. Na europskim igrama cijeli sport je uzeo 13 medalja, taekwondo je uzeo 7. Eto, tim putem ćemo nastaviti dalje i nastaviti biti na ponos hrvatskog sporta. Hvala i vam. Stvarno mi je drago, prvo zbog toga što evo, nisam ove godine uspio izboriti olimpijske igre, ovo je bio jedan veliki turnir za mene i evo, ne mogu bolje proći, zlatna medalja. Dokazao sam sam sebi da se iz najtežih trenutaka mogu vratiti i ostvariti vrhunske rezultate. I evo, stvarno sam zahvalan jer sam imao u to teško razdoblje dobre ljude oko sebe, trenere koji su i dalje vjerovali u mene, klubske kolege, tako da bez njih ovo ne bi uspio i stvarno veliko im hvala na svemu. Zahvaljujem. To nezamislivo. Što očekuješ od Pariza? Izgubljena u finalu. A u finalu imak izgubljena? To mi je promaklo. Želim sad, najprije prije svega bih vas zahvaliti naravno trenerima reprezentacije, kolegama iz reprezentacije i klubu jer mislim da to što smo tako dobar tim nas ovako gura naprijed i da zbog toga osjećamo ovako velike medalje uspjehe i mislim da imamo još puno potencijala i samo očekujem da napredujem, da budem što bolja i da ja dosegnem još neki svoj veći potencijal. Samo budi tako u Parizu i sve će biti super. Hvala. Bravo. Hvala vam puno, željela bih samo zahvaliti trenerima i cijelom timu. Mislim da smo radili odličan posao i nastavljamo dalje raditi da budemo još bolje, bolji i to je to. Bravo, hvala.